Udruga Carpe Diem i ove je godine organizirala tečaj crtanja i slikanja kojeg vodi akademska slikarica Aleksandra Goreta, a koji je ove godine okupio 12 polaznika različite dobi. Postavljena izložba koja ujedno označava završetak tečaja obuhvatila je 20 radova podijeljenih u nekoliko cjelina, pa tako posjetitelji u prostorima Centra za mlade imaju prilike razgledati slike u tehnici akvarela, akrilika na platnu i pastela. S radom je završila još jedna godina tečaja crtanja i slikanja u suradnji s udrugom Carpe Diem, koja se inače i bavi razvojem nezavisne kulture mladih i organizira različite kreativne i likovne radionice. Osobno sam s Aleksandrom odrasla, da tako kažem, i znam ju još dok je radila i dok je ulaku vodila tečaj crtanja i slikanja po muzeju i tako dalje. I eto, jednog dana je došla i rekla da bi u stvari bila lijepa suradnja da nastavimo i kroz udrugu Carpe Diem. I tako je sve počelo i evo svake godine organiziramo sredinom 6. mjeseca završnu izložbu radova polaznika tečaja crtanja i slikanja, što je u stvari izuzetno dobra prilika da se prikaže javnosti ono što su proteklih 9 mjeseci radili. Mladima je ovaj tečaj interesantan jer nudi mogućnost pripreme za upis na umjetničke škole i akademije, a starijima omogućava kreativno ispunjavanje slobodnog vremena pod stručnim vodstvom. U ovoj radionici sam 14 godina, još je radionica bila u Gradskom muzeju i družimo se. I tako da to više nije radionica, nego to je sad već samo druženje. Koliko vam vremena treba za ovako? A zavisi. Ima slika koja su rađene i po nekoliko mjeseci. Ovo je tu negdje mjesec dana. Pa ja sam zapravo s tečajem slikanja započela jako davno, zapravo već u osnovnoj školi, u 3. razredu osnovne, tako da zapravo od uvijek slikam. Imala sam jedan mali prekid u radu, ali evo prošle godine sam nastavila i drago mi je zapravo da jesam. Kakvim tehnikama se vi služite? Evo, malo nam opišite ova svoja tu tri dijela koja sad vidim. Pa evo, ovdje je korana i zapravo sva tri rada su u akriliku. Inače, osim toga, volim i suhi pastel i ulje na platnu, ali evo, odlučila sam se ovaj puta za akrilik. Što ovako najčešće nekako se svi odlučujemo za pejzaže, pa sam i ja pejzaže radila u nekim drugim tehnikama za promjenu, probat malo sa portretima i tako je došla neka ideja da probam možda sa nekim pjevačicama i krenulo je s jednom. Evo, nisam još ovu temu završila, ali ovo su prve dvije koje su nastale u toj nekoj ideji, ajmo, nekakve glazbene dive, pa su ovo prve u toj seriji i evo, zadovoljna sam, nekako su ispale u redu. Naravno, opet tu postoji svaki put prostora da još nešto unaprijedim, pa vjerujem da će ove sljedeće isto biti možda još i ovo dorađenije, jel, pošto su ovo prvi neki portreti. Ovu godinu obilježio je manji broj polaznika i izlagača jer su neki doživjeli zasićenje, što je organizatore dovelo do zaključka da tečaju treba osvježenje u vidu novih polaznika kojima će učenje crtanja i slikanja biti izazov. Mi smo na listi imali daleko više nego što je ovdje sada sudjeluje na izložbi, ali neki ljudi jednostavno nisu mogli, ono, znate, krene recimo u 9, dolazi do kraja 11 i onda u jednom momentu mu je to malo previše taj ritam jer ljudi imaju obaveze i rade i tako dalje. Tako da nažalost ne sudjeluju svi. Ovo je odabir njih 11 koji su zapravo bili konstanta tijekom godine, ali kada bi išli na ono sve što je dolazilo, znači onda bi to bilo nekakvih 15, možda 16 polaznika. Na jesen kreće novi ciklus, a dobrodošli su svi zainteresirani koji ne moraju imati nikakvog crtačkog i slikarskog predznanja. Kroz nekoliko mjeseci trajanja tečaja uče se razne tehnike, neke jednostavnije, a neke malo teže za sladavanje. E, ono što je najteže i zapravo što je najvažnije u cijeloj ovoj priči sa slikanjem su crtačke tehnike. One su vam osnova svega. Često puta vam amateri zapravo pristupaju slikarstvu na način, znate, sve je dopušteno, pa vi jednostavno odete u nekakvu knjižaru koja je bolje opskrbljena, kupite si recimo akrilik boje, kupite si platne i jednostavno doma maljate. Ali to ne znači da radite dobro, shvaćate. E, ali da bi vi mogli raditi dobro, vi morate naučiti osnove crtanja. Osnove crtanja su osnove svega. Hoćete u kiparstvu, hoćete u arhitekturi, hoćete u slikarstvu, hoćete u dizajnu, hoćete u svemu. Znači, svi ti fakulteti vam se upisuju na osnovu crtanja.
Ova izložba organizirana je u sklopu projekta Klub mladih, Centar za mlade Grabrik, kojeg financira Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku.